Sa specijalizacijom ili bez nje, liječnici su u Njemačkoj jako traženi. Naime, broj mjesta na njemačkim medicinskim fakultetima je ograničen, a osim toga, veliki broj njemačkih liječnika okreće leđa svojoj domovini. To je definitivno prilika za medicinske stručnjake s jugoistoka Europe. Ali što ih u Njemačkoj zaista očekuje? Njemačka je za mnoge obećana zemlja, ali ne i za doktore medicine. Zbog boljih uvjeta rada i većih plaća, medicinski stručnjaci iz Njemačke se više odlaze u inozemstvo. Njihova omiljena destinacija bila je i ostala Švicarska. U tu alpsku državu samo je protekle godine iselilo 677 liječnika. U Austriju je otišlo 295 njemačkih doktora, a u Sjedinjene Američke Države 112. Ako se taj trend nastavi, tko će u buduće liječiti Nijemce? Da vidimo što kaže statistika. Trenutno je 11% liječnika u Njemačkoj stranog porijekla. Radi usporedbe, prije 10 godina bilo ih je manje od 4%. Za samo godinu dana, broj doktora iz Sirije povećao se za 746. Iz Rumunjske je stiglo 223, a iz Srbije 218 novih doktora. Jedan od njih je i Srđan Ignjatović iz Niša. Kakva su njegova iskustva? Osnovna razlika između specijalizanta u Srbiji i specijalizanta u Njemačkoj je najvjerojatnije novac, tačnije mjesečna zarada. Mjesečna zarada u Njemačkoj nije sada prevelika, kako neki ovdje misle, ali postoji tendencija da ta zarada raste od početka do kraja, tačnije sa godinama iskustva i sa godinama radnog staža. I za tu jednu platu čovjek može lepo živjeti, može sebi omogućiti jednomenovo letovanje, jednomenovo zimovanje. U slobodno vrijeme može putovati po Njemačkoj, po Europi i pritom ne mora šta štediti na drugu stranu. Stvar je dakle u perspektivi. Dok Njemci odlaze liječiti Švicarce, Austrijance i Amerikance, doktori s jugoistoka Europe dolaze liječiti Njemce. Pitanje je samo tko će, ako se taj trend nastavi, u buduće liječiti Hrvate, Bosance, Srbe ili Makedonce.